Zašto sam ja uopće tu? Neko će se pitat šta hoće Mamić, koja je njegova namjera. Ja želim da jasno to definiramo, da ja od 2015. godine, kad sam prvi put uhapšen, formalno nisam član jednog tijela u nogometnom klubu Dinamo i da sam Dinamo morao napustiti u 7. mjesecu 2015. godine. Poslije toga sam bio u ulozi savjetnika, sve dotle dok nije došla pravomoćna presuda, a poslije sam bio u ulozi navijača i prijatelja kluba. Zašto sam sad tu? Pa tu sam jer sam toliko silno zabrinut za ono što se dešava u Dinamu i bojim se da ono što su generacije navijača Dinama sanjale, što smo jednim dobrim dijelom ja i moji suradnici uspjeli napraviti, da će se to nepovratno urušiti i završiti sa nesagledivim posljedicama za naš klub. Formalno mi smo danas lider prvenstva, imamo 6 bodova prednosti u odnosu na drugog pratioca, utakmicu manje, 29. smo rangirani klub u Europi na UEFA-inim ljestvicama, igrali smo vrlo odličnu polusezonu u Europi, igrali smo Ligu prvaka, ostvarili smo prihod od cirka 30 milijuna eura i kako to sad Mamić odjedanput je tako zabrinut i kako tako predviđa jednu ružnu budućnost kluba navijača Dinama, za koji navijam ja. Pa vrlo jednostavno. Oni koji ne znaju, podsjetit ću samo da sam ja 71. godine, znači točno prije 52. godine, kročio kao nogometaš na stadion u Maksimiru, došao na probu u Pionire sa mojim starim bratom Stojkom, koji je 2 godine stariji od mene, koji igra u generaciji Zajca, Krančara i ostalih velikih igrača Dinama i bio je jedan od najboljih igrača te generacije, ja bih rekao rame uz rame sa Krančarom i Zajcom, međutim njegova karijera se nije odvila u najboljem dalje tijeku, iako je poslije igrao i za Hajduk, igrao je sa Žungulom mali nogomet, u Buffalo Stallion se na Americi, igrao u Kanadi, igrao u Australiji i mi smo došli u Dinamo, znači 71. Tada se rodio u Zagrebu, u Zajčevoj bolnici, moj brat Zoran. I ja nemam drugog života osim Dinama. 52 godine sam tamo, to je moj ljubav, to je moj smisao, to je moj sve. I dok budem imao zadnju kap krvi u sebi, borit ću se za interese Dinama. Borit ću se da Dinamo bude bolji. Dinamo je sada ugrožen kao rijetko kada. Ja sam rođen 59. Ja sam pamtim vrijeme Jugoslavije, cijelo vrijeme sam ovdje prisutan u vrijeme naše države Hrvatske. Rijetko koja situacija me podsjeća na ovu, gdje smo prvi put po meni počeli Dinamo rušiti onako kako se ruše sva carstva i kraljevstva svijeta, a to je iznutra. Dinamo nitko ne mogao srušiti. Nitko, niti politika, niti mediji, niti interesne skupine, niti sportski rivali. Dinamo je opstao. Svjedoci smo što se danas dešavalo zadnjih 20 godina u Dinamo. Nema sredstva kojim nisu rušili Dinamo, ali on je prkosio i on je išao napred i on je postao jedan monstrum u pozitivnom smislu koji je evo u posljednjih 17 godina je nakupio 16 titula i 16 puta igranja u klubskim natjecanjima najelitnijima na svijetu, Ligi prvaka i Europa Ligi. Svjedoci smo da je jučer svjetlo dana ugledala
takozvana kaznena prijava koja je u javnosti prezentirana da je podneseno 49 kaznenih prijava, ali čisto faktografski da budem točan, nije podneseno 49 kaznenih prijava, nego je podnesena jedna kaznena prijava protiv 49 osoba. To je velika, velika razlika. Protiv 45 članova, uglednih članova Skupštine Dinama, od kojih su i neki bivše legende kluba, tri člana nadzornog odbora i moje malenkosti. Ko je to podigao? Pa neimenovani članovi Dinama. To može biti i Grgo iz ovdje pored sela, pored Mostara, to može biti Stanko, to može biti Marko, ali to su neimenovi članovi kluba. Naravno, ja znam, ljudi u Dinamu zna i svako normalan isključivo je tu kaznenu prijavu formirao, pisao i podnio Krešo Antonić. Ali naravno, kukavica se skriva iza neimenovih članova kluba. Znači, on nastavlja svoju prljavu udbašku policijsku rabotu gdje jednim prljavim metodama istura neke ljude ili kad ono kaže podnešena je anonimna prijava i tako dalje i tako dalje. Ono, da samo još jednu stvar kažemo, malo ću se poslužiti i svojim mobitelom i jednom bilješkom, pa ću vam reći o toj kaznenoj prijavi. Znači, podnositelj prijave su članovi GNK Dinamo. Koji članovi? Dakle, 49 uglednih osoba prijavili su članovi GNK Dinamo, dakle, ne zna se tko je stvarni podnositelj kaznene prijave, ja sam rekao Krešo Antonić. Kaznena prijava podnijeta je protiv tebe, to jest protiv mene, i 45 članova skupštine kluba te još 3 člana nadzornog odbora Dinama. Prema Zakonu o trgovačkim društvima, dva najviša tijela u svakoj pravnoj osobi iznad uprave i eventualno izvršnog odbora su nadzorni odbor, članak 465 i drugi Zakon o trgovačkim društvima, i skupština, najviši organ pravne osobe, članak 475 i drugi Zakon o trgovačkim društvima. Dakle, neimenovani članovi, ponavljam, NK Dinamo prijavljuju 48 članova najviših tijela NK Dinamo. Vrhovno tijelo za uređivanje svih pitanja u okviru pravne osobe je uprava, skupština te pravne osobe. Zašto sam imao potrebe da se ja bavim pravnim pitanjem? Da bi rekao da je to nevjerovatno da ljudi koji čine skupštinu, najviše pravno tijelo kluba, najviši organ kluba, koji je na skupštini kluba, koja je održana 12.12. donesla odluku o izbacivanju člana uprave Krešimira Antonića, koji su zabrinuti njegovim djelovanjem, ono što on čini na sabotaži našega kluba, oni su to počeli osporavati. Ko su oni? Nažalost, moj drugi otac, Mirko Barišić, predsjednik kluba, koji je kao predsjednik kluba i kao predsjednik skupštine, koji je predsjedavao skupštinom, zamislite, pozvao članove izvršnog odbora koji provode odluke te iste skupštine da se odupru odluci skupštine koju je on predsjedavao i koja je završila sa takvim odlukama. I gdje oni bezobrazno ignoriraju vrhovno pravno tijelo, najviše tijelo kluba skupštine i objašnjavaju nekim svojim floskulama i cakama i onda kažu ne, mi ne priznamo svoje vrhovno tijelo, nego idu u obračun prvenstveno sa klubom, jer je klub iznad svih njih i iznad mene, svih navijača, postoji toj klub. Ali njima klub nije svetinja, jer oni ga stalno izlažu sramoti i slabljenju. Nakon toga što zabrinuti članovi skupštine vide u kom smjeru to ide, da izvršni odbor i predsjednik kluba ne želi provoditi politiku skupštine i odluke skupštine za dobrobit Dinama, skuplja 45 potpisa za izvanrednu skupštinu. Taj prljavi Antonić, prljavi čovjek te procedure, manipulira predsjednika Barišića i on piše u njegovo pismo tih 45 članova skupštine. Kaže, molim vas, poštovani skupštinari,
da se odlučite, s obzirom da ste na papiru koji ste potpisivali, potpisivali ste gdje su bile točke dvije dnevnog reda. Točka dnevnog reda smjena starog izvršnog odbora i izbor novog izvršnog odbora. Što je istina? To ili je istina ono što ste predložili nama kao zahtjev za sazivanje skupštine u kojem ste napravili dnevni red od 7 točaka, jel, od verifikacijske komisije do točke razno. Naravno, ponovo tih 45 ljudi daje očitovanje u pismenoj formi i kažu, poštovani predsjedniče, nakon što ste nas uputili da vam pojasnimo što želimo, sada vam pojašnjavamo, očitujemo vas da želimo da sazovete izvanrednu skupštinu koju smo zahtijevali 2.1. i da ju sazovete sa točkama dnevnog reda od 1 do 7. 25 članova skupštine kao zadnji magarci žele razgovarati unutar svoje skupštine, unutar svoje obitelji. Što radi Antolić, nažalost, u čemu veliku ulogu ima i moj predsjednik, moj tata, kojeg je ovaj izmanipulirao. Jer ipak je predsjednik kluba i morao je i mogao sve ovo spriječiti. I naravno, koristi poluge kluba i kanale kluba za obračunavanje sa svojima nadređenima, članovima skupštine, sa svojim nadređenima, članovima nadzornog odbora, za svoje privatne nekakve interese. Tu kluba nema nigdje. Tu kluba nema nigdje. Da pače, ima kluba koji je paraliziran, koji se sada sramoti, naši neprijatelji likuju, naši neprijatelji tu vatru još polijevaju benzinom koja prijeti da će nas zapaliti sve zajedno i uništiti cijeli klub. Nikakve tu brige za klub nema. Jer to nitko ne bi radio što radi Antolić putem svoje ljubavnice s kojom živi i koja je glasnogovornica kluba i koja na dnevnoj razini pušta priopćenja i pušta vijesti u novine ciljano kako bi se naštetilo uvjetno, jer se ove naziva zabrinute i brižne i ugledne ljude, članovi skupštine Dinama, njih se proglašava kao kriminalce. A ljudi žele da se na skupštini, na vrhovnom tijelu njihovog kluba, da se razgovara i da se donese odluke, a ne da se razgovara preko medija. A Antolić je organizirao čitavu četu ljudi, jer je policajac u glavi, on je u mozgu policajac, on je obučen za policajac i vrlo spretno to radi. On je cijelu obitelj Dinama zavadio, on je zavadio Dinamov puk. To je epskih razmjera što je on napravio našem klubu sa svojim policijsko-udbačkim metodama. Kako to izgleda? Sad smo rekli pravno, procesno i nevezano šta je to točno ili netočno, jer skupštinu je sazvao 12.12. predsjednik kluba gospodin Barišić. I skupština je održana. U ozračju, kako? Takvom kakvom je. Održana je, donesene su odluke i one se moraju provoditi. Prema tome, održaj pod predsjedanjem predsjednika Barišića, na toj skupštini je smijenjen Krešo Antolić, čak u jednoj točci gdje je trebao izvještavati o udruzi nema predaje, je rekao pa ja sam smijenjen i ja nemam o čemu tu izvještavati. Sam za sebe rekao da je smijenjen. A onda su se probudili i krenuli u fajt protiv svih i svakoga, a nadam se protiv svoga kluba. Danas imamo situaciju da imamo upravu u kojoj je predsjednica uprave Vlatka Peras, članica uprave Anna Peterner i član uprave Krešo Antolić. Ja mislim da nijedan navija Zinjava ovog trenutka ne zna da mi imamo predsjednicu uprave i da imamo drugu članicu uprave. Ne postoje. Krešo Antolić ih je potpuno eutanizirao, mi upravu nemamo, mi imamo one man show Krešo Antolić. To nije moje mišljenje, ja to znam da je istina, ali mi vas podsjećam koji ne znate, naše navijače, nigdje ih nema. Zato jer ih je Krešo Antolić usisao, on ih je splašio, on ih mobingira, on im prijeti, on im ucjenjuje. Napravio da se protiv predsjednice uprave vodi
jedna kaznena istraga i to 3 godine nakon procesa Varga. On je taj koji je to inicirao, iako od toga nema ništa, niti će biti ništa, on je inicirao da se protiv nje vodi istraga i da eventualno da bi došlo do podizanja optužnice protiv njih, protiv nje i da bi ih tako eliminirao. On je napravio konkretno, on je mozak Spiritus Movens koji je vaše kolegu Ognjena Naglića, člana izvršnog odbora Dinama i člana skupštine Dinama, nagovorio da se podnese kaznena prijava na MUP-u Henclovu ulicu protiv predsjednika nadzornog odbora Rožića za neovlašteno korištenje automobila. Zamislite, njih 20 se u klubu vozikaju u svim u najboljim Mercedesima na račun klubu. A onda predsjednik nadzornog odbora ne bi smio voziti auto klubski za potrebe kad ide na utakmicu ili ne znam šta sve. I naravno prijavio ga je Naglić po nagovoru Antonića u Heinzovu policiju i naravno vodi se znači i protiv Vlatke istraga, vodi se protiv Antonića istraga, kako to ide dalje. Antonić je brat o kojem sam već pričao, je šef Dinamove kuhinje i direktor tvrtke, kako se zove? Plavi korner. I naravno, u međuvremenu je gospodin još sam otvorio privatnu firmu koja će prodavati onda tom Dinamu Plavom korneru i sa kolegom drugim, isto od kolega koji je njegov zamjenik u Plavom korneru, otvorio firmu koja već prodaje Plavom korneru. I od toga Antonićevog brata Tomislava, sin igra u Kustoši, u Pionirima. I on prisiljava zajedno sa svojim bratom trenera Mijača, koji je najbolji trener u Dinamovoj omladinskoj školi ili jedan od najboljih, da mu sina, odnosno nećaka od Antonića Kreše, da dovede u Dinamo. Mijač to ne želi jer njegovi kriteriji su nogometni. Znate šta je Antonić napravio? Napravili su anonimnu prijavu na istu adresu u Heinzlovu krim policiju protiv Mijača, da je on prije godinu dana se ponašao nepristojno prema nekom djetetu jer da je gađao s loptom u glavu. Naravno da od toga nema ništa, taj Mijač je bio 5 puta na policiji. Isto tako prije, ne znam, 2 godine je imao nekakvih pretenzija ljubavničkih i da ne kažem kojih drugih seksističkih prema našoj jednoj od najboljih djelatnica, jednoj od najvjernijih djelatnica na svijetu, Tamari Despot, koja je bila trener u našoj školi za fizičku pripremu 20 godina, inače koji ne znaju, znaju da je plesačica u Zvijezde, plešemo sa zvijezdama, je plesala tamo i tako da je jedna predivna dama, jedna luđakinja veća od mene kao Dinamovka, prijavio ju je 5 puta na taj istu adresu u Heinzlovu za neke prijave anonimne i na kraju žena je izludila i napustila klub. Prema tome, on u difamaciji svih ljudi, sad dolazimo do mene i do mog brata. Valjda je svakome jasno, budite sigurno da je meni potpuno jasno da ja niti mogu voditi operativni klub, niti ga vodim, niti je to zakonski moguće, niti ja imam tih pretenzija i iluzija. Ali kako on to prljavo ide? Pazite, u ovoj takozvanoj kaznenoj prijavi. Molim vas, ajmo redom sada samo da ja vidim da otvorim članak, da možemo ići redom. Kako majstor to radi? Evo ovako, otvorit ćemo članak. Evo ga. Totalni rat u Dinamu, podignut učinjenje kaznenih prijava, Mamić je stvorio zločinačko udruženje s jednim ciljem. I sad gospodin kleveće i kaže ovako. Da u siječnju 22. godine, citiram, uprava kluba kaže da u siječnju 22. godine uprava kluba donese odluku o transferu igrača Mislava Oršića u inozemni klub, što je uprava odbila provesti jer je smatrala da bi to moglo izazvati direktnu štetu klubu u odnosu na povoljan sportski rezultat i posebno štetu za njegovo poslovanje ako takav rezultat izostane. Slušajte,
tog monstruma i lopova i kriminalca. Šta je istina? A to je policijski. Ja ti dam kaznenu prijavu, ti se zabavljaš sa sobom, počinju kazneni izvedi i kazneni progon, a ja dotle marširam. Znači, prije 6 mjeseci dolazi ponuda od Burnleya engleskog za Oršića. Dinamo u tom momentu ima vrlo, vrlo nezavidnu financijsku situaciju. I svi parametri su za to da se Oršić proda tada za 10 miliona. Ja u tom trenutku imam moć, nemojmo se lagati. Pa koliko god to sad meni šteti. Ja u tom trenutku još uvijek imam moć. Svi su za to da se proda Oršić. Ja ne dam. Oršić zna da ja ne dam. Zove me osobno njegov agent Branko Hucika. Gospod Zdravko, pa molim vas, pa Oršić je toliko zadužio klub, pa dajte, napravite sve tamo da ga se pusti i tako dalje. Ja ga nemoj se ljutiti, nikad ne mogu predložiti ljudima u klubu da Oršić ide, jer ako Oršić ode, Dinamo neće biti prvi. Zove me Oršić. Gospod Zdravko, pa dajte, molim vas, to se samo jedan put pruža, to je kruna mojeg života, ja kajem Orša, ljubite tvoj Zdravko, sve, nikad u životu neću napraviti jednu radnju, niti ću zvat nekoga da te se pusti. Da pače, nikad te se ne smije pustiti. I Oršić ostane u Dinamu, i Oršić nas uvede u Ligu prvaka, i Oršić nas dovede do titule. Da je tada Oršić otišao, a ja vam jamčim, neka istražuje ko hoće, neka istražuje Begamba Rava. Ovaj luđak, naravno, putem ljudi u klubu, sam spriječio da Oršić ode tada. A to đubre koje je bilo za prodaju Oršića, on kaže da sam ja Oršića tražio da se proda. A sad to đubre je prodao sad Oršića kad ga nikad u životu nije smio prodati. Znate za koliko ga je prodao? Za 5,75 miliona eura. Ja ću vam pokazati, ako hoćete sad, kogod hoće gledati, ja ću vam pokazati ugovor i način plaćanja koji je platio Southampton Dinamo. 5,75 miliona eura. A znate zašto su ga prodali? Jer nemaju pojma o životu. Kako to ide? Kako to ide? Znači, zove me taj isti ugledni menadžer, sretan sam ga da ga poznam jer jako voli Dinamo, jer i gospodin zove se Branko Hucika, uvijek mu je bio prvo interes Dinama, i on meni kaže, gospod Zdravko, doći će ponuda za Oršića. Ja zovem vas, kao što je uvijek bio običaj, da vas pitam, da vas informiram, da vas obavijestim, e ja njemu kažem, Branko, ti dobro znaš da ja u Dinamu danas predstavljam ništa. Možda nekim luđačkim naporima, možda bi nešto mogao, ali ne predstavljam ništa. Lijepo od tebe, pristojno da si me o tome informirao, ali idi u klub i razgovaraj s njima, ali ono što da ti ja kažem, ja Oršića pustio nikad ne bi, ali ako ipak uprava se odluči na to, ja to ne bi nikad napravio ispod 10 miliona eura. Ali se moram brzo reagirati da se nekog dovede. Mora biti triple-double, što se kaže, u košarci ili trostruki aksel u klizeru. Znači, tri poteza od jedan put da vidiš. I ja čujem, jel, normalno iz svojih izvora, dođe prva ponuda 4. Predsjednica uprave odbije, dođe druga ponuda 5, predsjednica uprave odbije, dođe 5,75 i predsjednica uprave nema izbora jer je to zadnje plus još neki bonusi i predsjednica uprave kaže ok, zajedno s Antolićem može ići. Ali ono što javnost ne zna, što je zločin par excellence, je taj da je Ante Čačić
odlučio da Moršić ne treba. To je krimen. Kako je odlučio? Da dok još ni pregovori nisu prošli, počeli sa Southamptonom, on je otišao na pripreme i nije odveo najbolji igrače Dinama. Nakon što su ga Hucika i Oršić pitali za svoj status, oni su se dogovorili, Ante im rekao, vi onda ostanite u Zagrebu, rješavajte tu svoju situaciju, vaša želja je da idete i ja nemam ništa protiv. Koja je tu, koliko tu trebaš biti pametan uopće, a ja sam pametan, koliko tu trebaš biti pametan da najboljeg igrača ostaviš u Zagreb, baciš bombu pred noge kluba, jer nema tu pregovora. Jer klub je informiran, zna i agenti, i igrač i klub, da može ići. Prema tome, klub će morat pristati onoliko koliko mu se ponudi. I to je najsramotniji posao. By the way, su me obavijestili i Hucika, njegov menadžer, da je Ante Čačić, a čuo sam i od drugih ljudi, u Kataru na svjetskom prvenstvu pred velikim brojem ljudi rekao da mu Oršić ne treba i da bi on volio da Oršić ide, jer da Oršić nema smisla za kombinatornu igru. Zamislite vi sada za najboljeg igrača, Oršića, najboljega karaktera Dinamo, koji je odigrao 214 utakmica za Dinamo, koji je zabio 91 gol, koji je asistirao 40 puta, znači to je ukupno 131 put u 214 utakmica je čovjek zabio gol ili asistirao, taj čovjek kaže on meni nije neugodan, on meni ne treba i ostavi ga van priprema u Zagrebu, na milost i nemilost da klub ne može isposlovati za sebe najbolje uvjete. To je nestvarno. To je nestvarno. A ovo đubre koje je potpisalo tu prodaju pod tim sramotnim uvjetima, on izvrće situaciju i prije 6 mjeseci, a ja sam napravio da Oršić ostane, a sad naravno nisam mogao ništa, on je potpisao jer oni potpisuju, oni su uprava, oni su izvršni odbor, oni su skupštini, ja sam samo zabrinut navijač Dinama koji volim do granica boli svoj Dinamo. Oni su napravili taj posao. E sad pazi detalj, da sam ja u klubu ili da se barem osluškuje što ja mislim, znate ko bi već bio u Dinamo? Josip Brekalo. Jer Josip Brekalo je Dinamovo dijete, on ima mogućnost sada da iz Wolfsburga izađe sa slobodnih papira i da po vrlo jednoj povoljnoj cijeni dođe u Dinamo kao besplatan igrač, taj gospodin Čačić niti ima želje, niti energije, niti je poduzeo niti jednu radnju da taj Brekalo dođe. A by the way su mu međuvremenu dali i funkciju sportskog direktora i dali su mu preključen ovaj ugovor, ali o tome malo kasnije. Znači, otac od Brekala je bio prije par dana u klubu i agent od Brekala, poznati Andy Bara, da ne vrijeđam ljude koji su ga primili u Dinamo jer oni to nisu zaslužili, ali tamo nije bio ni jedan član uprave i tamo nije bio trener Čačić, takozvani sportski direktor i trener Dinamo. Pa možete si misliti da hrvatskog reprezentativca Josipa Brekala, njegovog oca, njegovog agenta, da u klubu nema ko primiti na temu Brekala. A vidjeli smo da kad su Čačića jučer pitali na temu Brekala, on je rekao, mislim da on neće doći. Niti ga je vidio, niti je razgovarao, niti je nešto postao, jer čovjek živi van vremena prostora u svom svijetu, jer on je samo je fokusiran na svoje produženje ugovora koje je i prije 2 dana dobio. To mu je jedini smisao bio. E sad da o ugovoru kažemo Čačićevu.